Evo nas na kraju trećeg Stifa Međunarodnog studentskog filmskog festivala. Dakle, ovo je treća godina po redu i strašno smo sretni kako je sve prošlo. Program, možemo sad već reći, kao uvijek je bio iznimno kvalitetan i Maša, moja koselektorica Maša Drndić i ja smo strašno ponosne na njega. I gotovo kad nam ljudi dođu pričati o filmovima i koliko su im se svidjeli, pa što osobno shvaćamo. Ove godine smo dobili opet tradicionalno veliki broj prijava, od kojih smo nas dvije prebrale teškom mukom 47 filmova koji su ušli u konkurenciju za glavne nagrade u kategorijama najboljeg igranog filma, najboljeg dokumentarnog filma i najboljeg animiranog filma. Ove godine nekako fokus nam je bio na dokumentarnom filmu i tu smo pod motom Rethinking Reality, to jest promišljajući stvarnost, odlučili se nekako fokusirati na dokumentarne filmove koji eksperimentiraju sa žanrom i eksperimentalnog filma i animacije. Same projekcije su biti kraj cijelog tog posla koji u biti odmah iza nove godine počinje, kad kreću prvi sastanci organizacijskog tima, već u drugom mjesecu je krenuo natječaj za filmove. U trećem mjesecu smo dogovorili sa Akademijom primijenjenih umjetnosti u sklopu kolegija grafički dizajn i oblikovanje. Studenti Akademije su radili vizualni identitet festivala. Znači, ta priča kreće puno prije i traje cijelo vrijeme dok se sam festival ne održi. Jako mi je drago, znači ove godine u programu imamo, između ostalog i od filmova koji su u selekciji, imamo i program koji se zove Domaćini, gdje prikazujemo radove naših studenata sa Akademije primijenjenih umjetnosti, to su van konkurencije filmovi. A znači, uz ove studente koji su se bavili oblikovanjem i uz ove radove njihove koje prikazujemo, imamo još negdje 20 volontera uključenih u cijelu organizacijsku priču. Znači, oni su se bavili prevodima, članovi su žirija, u svim žirijima imamo studente, na svim nekim drugim segmentima organizacije su sudjelovali. Dakle, svaki žiri se sastoji od jednog pobjednika, jednog stručnjaka u području koje ocjenjuju i jednog studenta sveučilišta u Rijeci, što mi je posebno drago da su sudjelovali i na ovaj način uz mnoge druge. Znači, najbolji igrani film je Amerika Aleksandre Trepinske, znači polski film. Znači, imali smo to zadovoljstvo da možemo donijeti još jednu nagradu, takozvani Special Mention, koji ide Juditi Gamulin s Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu za film Cvijeće, koji ste imali priliku pogledati malo prije. The winner is Kristina Lien Frostover's The Nest, so congratulations. I'm very sorry that I couldn't come to the festival, to Rijeka. As you see, this is what a Slovak hospital looks like, and I had to spend some time here today, but everything is all right. And I wanted to say a big thank you for showing the film and for the prize. It's actually the first prize I've ever received. So thank you, and I am very happy that you like the film. Thank you. This film drew us in with its dark humor and optimistic view on life. We were amazed by the amazing horses and the determined chicken. A fresh take on the Western genre, great design, funny, clever and well directed. The best animation is Cowboyland. I'm David, thank you for the award. I'm really happy. And enjoy the rest of your festival and have a nice evening.